Dobar dan, pratite Flash vijesti. SIK odlučio, glasovi Srebrenice sa spornih izbornih mjesta bit će brojani u Sarajevu. Članovi općinske izborne komisije Stolac danas bi se trebali izjasniti žele li biti dio nastavka izbornog procesa u Stocu. U toku akcija List 2 i Box pretresi na više od 30 lokacija zbog nedozvoljenog prometa duhana. Akcija je usmjerena na više od 20 osumnjičenih osoba koje se terete da su vršili nelegalni plasman duhana. Podignuta optužnica protiv 7 osoba za ratni zločin u Zaklopači. Javna rasprava u parlamentu. Može li se zakonom o saobraćaju umanjiti broj stradalih? Danas u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vijesti su završene, vidimo se ponovo za sat vremena.